στο πομπομυρί. Start na mjesto broj 2. Matasić, Kristijan, Grlavihor i Šari, 570-530. Startno mjesto broj 2. Staza kojom prolaze konji je duga 84 metra. Kristijan Matasić, Vihor i Šarin, još malo i u vremenu možda prođu cijelu stazu. Idemo malo podrške, jedan aplauz za Kristijana, daj mu malo, idemo! Šarko! Sekundama van staze, pre cijelu stazu. Ijo, ijo, ijo.
Peklo, Vjera. Starto mjesto broj 2, Matasić Kristijan. Idemo Vjera. 75. Matasić Kristijan, Grlavihov Šarin. U metrima 75, okruglo. Ja.